Već pola stoljeća Prehrambeno-tehnološki fakultet jedan je od temelja Osječkog sveučilišta, ali i gospodarstva Istočne Hrvatske. Od relativno skromnih početaka isprofilirao se u moderno visoko učilište na kojem studira oko 800 studenata na 9 različitih studijskih programa. Fakultet je nedavno učinio i veliki iskorak ustrojem novog interdisciplinarnog diplomskog studija biotehnologija na engleskom jeziku u suradnji s Medicinskim fakultetom, a koji kreće sljedeće akademske godine. Osim obrazovanja, vrlo važna komponenta našeg rada je i znanstveno istraživački rad te suradnja sa gospodarstvom. Danas se na fakultetu provodi čitav niz različitih projekata, što znanstvenih, što stručnih u suradnji sa gospodarstvom. Isto tako, važan brend fakulteta su svakako organizacija međunarodnih, znanstvenih i stručnih skupova. Potvrda izvrsnosti su i brojne domaće i međunarodne nagrade koje osvajaju zaposlenici i studenti fakulteta. No možda i najveći uspjeh je što se mogu pohvaliti činjenicom da su stručnjaci koje proizvode traženi na tržištu rada. Mi vodimo računa o tržištu rada i upisne kvote prilagođavamo prema tržištu rada, tako da do sada naši studenti nisu imali problema sa pronalaskom posla. Isto tako ponosni smo i na određeni broj naših studenata koji rade u inozemstvu. To je još jedna potvrda da su naše diplome jednako vrijedne sa onim diplomama koje stječu studenti u drugim zemljama Europe. Fakultet se okrenuo i projektima financiranim iz fondova Europske unije, a trenutačno ih provodi u vrijednosti 20 milijuna kuna. Što se pak tiče budućnosti, najvažniji strateški cilj PTF-a stvaranje je preduvjeta za izgradnju nove zgrade fakulteta. Fakultet trenutno je privremeno još uvijek smješten u zgradama u Osječkoj tvrđi, znači zgradama koji su stari preko 250 godina i nisu adekvatni za jedno moderno visoko učilište i naravno za razvojne planove koje imamo, i stoga nam je najvažniji cilj da u narednih nekoliko godina stvorimo preduvjete da započne gradnja nove zgrade u sveučilišnom kampusu. Prigodom obilježavanja 50. obljetnice nastanka Prehrambeno-tehnološkog fakulteta danas je održana i svečana akademija, a predstavljena je i monografija koja govori o pola stoljeća ove ustanove.